Hrvatska demokratska zajednica za nadolazeće izbore za Europski parlament ima jasan cilj. Očekujemo da ćemo biti pobjednici tih izbora. Naš cilj je minimalno 5 mandata, a siguran sam da će i HDZ Brodsko-posavske županije, koji je tradicionalno snažan, dati jedan veliki doprinos toj našoj pobjedi. S obzirom da su izbori sve bliže i pripreme su sve ozbiljnije. Upravo izborna strategija bila je glavna tema sjednice Županijskog odbora HDZ-a Brodsko-posavske županije, na kojoj je sudjelovao i glavni tajnik HDZ-a Gordan Jandroković. Nakon što smo početkom veljače donijeli odluku o osnivanju izbornog stožera, kao glavni tajnik krenuo sam u obilazak svih sjedišta županija i naših organizacija stranačkih. Došao sam ovdje kako bi izvijestio članice i članove HDZ-a o tome kako teku pripreme za europske izbore, o tome kako će izgledati naša izborna strategija, kako ćemo se pripremiti za te izbore. Slavonski Brod 18. je grad kojeg je glavni tajnik posjetio s ovim ciljem. Predsjednica je izbore raspisala 24. ožujka, ali izborna lista HDZ-a, odnosno imena koja će se na njoj naći, još uvijek nisu poznata. Sve naše županijske organizacije su predložile svoje kandidatkinje i kandidate, a naravno da ćete o imenima biti izvješteni na vrijeme. Ne mogu vam u ovom trenutku to govoriti jer prvo idu stranačka tijela, stranački sastanci. Mi ćemo sigurno imati vrlo kvalitetne kandidatkinje i kandidate. Imena nisu poznata, ali je jasan profil osoba koje dolaze u obzir. Prioritet je, navodi Jandroković, zaštita interesa Republike Hrvatske u Europskoj uniji. Bit će to ljudi čiji je primarni zadatak voditi računa o interesima Republike Hrvatske unutar Europske unije. To moraju biti ljudi koji posjeduju znanja o procedurama unutar Europske unije. To moraju biti ljudi koji razumiju međunarodne odnose, ali kažem još jednom, najvažnije je da shvate, s obzirom na kompleksnost vremena u kojem živimo, kako na najbolji mogući način zaštititi interese Republike Hrvatske, i tu je HDZ apsolutni politički lider u Hrvatskoj kada se radi o tome kako se i na koji način štite nacionalni interesi. Važnu ulogu u ostvarivanju stranačkih ciljeva imat će i Brodsko-posavska županijska organizacija. Kao što sam rekao, HDZ očekuje pobjedu. Mi smo si zadali cilj osvajanja 5 mandata, borit ćemo se i za više, naravno. Što se tiče Brodsko-posavske županije, ovdje očekujem odličan rezultat i jedan značajni doprinos sveukupnoj pobjedi HDZ-a. Potencijalni zastupnici iz redova ove stranke u Europskom parlamentu bit će poznati 9. travnja, kada je zadnji rok za predaju izbornih lista s imenima odabranih kandidata.